Moji dragi gledatelji, u današnjoj emisiji ću vam preporučiti jedan nevjerojatan prirodni lijek, jedno specijalno ulje koje će značajno pomoći zdravlju vaših zglobova. Ukoliko imate bolesne kukove, koljena, leđa, ovaj prirodni lijek će biti izvanredan. Pratite emisiju redovito i do kraja, saznaćete sve zdravstvene blagodati koje su preporučene dnevne doze ovoga prirodnog lijeka. Kako ćete ga naravno konzumirati i ako gledate do kraja emisije preporučit ću vam moj sljedeći video zapis koji će biti najvažniji vitamin za vaše bolesne zglobove, nemojte ga zaboraviti pogledati. Danas ću vam preporučiti ulje crnoga ribisa. Bogat hranjivim tvarima, svestran i prepun zdravstvenih prednosti, crni ribis možda nije dobro poznat širom svijeta, a to je velika šteta. Crni ribis posjeduje velika antioksidativna, antibakterijska i antivirusna svojstva i može biti koristan u usporavanju raka, jačanju imuniteta, poboljšavanju funkcije zglobova, pa čak i prevenciji bolesti oka. I ne samo da možete uživati u ovom okusnom, bobičastom voću dok je jedete, već ga možete kupiti u obliku dodataka prehrani. Što je crni ribis? Crni ribis ili Ribes nigrum je 2 metra visok listopadni grm. Listovi su to peterokrpasti, pilasti, promjera do 10 cm, a na naličju su zvijezdano istočkani. Cvat je viseći grozd, cvjetovi su sitni, zelenkasti do žučko-zelenkasti sa smeđim crvenim obrubom. Plod je crna sjajna boba i cijela biljka ima vrlo karakterističan, pomalo neugodan miris. Ribis je samo nikao u središnjoj istočnoj Europi, a kultivira se u područjima umjerene klime. Zanimljivo, uzgoj crnog ribiza bio je dugo zabranjen u SAD-u jer su njegovim uzgojem proširile neke biljne bolesti na druge biljke, međutim danas jako dobro znamo da crni bilis je dostupan svuda u cijelom svijetu jer ima nevjerojatne zdravstvene blagodati. Te zdravstvene blagodati naravno zahvaljujemo njegovim nevjerojatnim kemijskom sastavu koje danas, i to znamo po svim studijima, značajno poboljšavaju naše zdravlje. A koje dijelove biljke vi trebate koristiti ako želite imati nevjerojatne zdravstvene blagodati crnoga ribisa? Dijelovi biljke kojih se koriste. Crni ribis je prije svega poznat po svojim plodovima koji se uglavnom koriste u prehrani za izradu sokova i slastica. Plodovi su se koristili u tradicionalnoj fitoterapiji, ali je njihova upotreba danas u tu svrhu gotovo zaboravljena. U medicinskoj fitoterapiji koriste se listovi, a pupovi mladih listova koriste se za izradu glicerinskih macerata. Kemijski sastav: list sadrži tragove eteričnog ulja, derivate flavonoida, izokvercetin, rutin, flavanole, spojeve prontoantocijanidine, te derivate kavene kiseline, klorogeničku i P-kumarsku kiselinu. Plodovi sadrže visoku razinu vitamina C i antocijanina. Zanimljivo, sjemenke unutar plodova crnoga ribiza sadrže ulje visoko vrijednom masnom kiselinom Y-linolenskom kiselinom GLA poput ulja čurka i ulje božurine, i to je jedan od nevjerojatnih prirodnih lijekova koji može značajno pomoći vašemu zdravlju. A što mi danas znamo u znanstvenim studijima? Ja to vam recimo preporučujem velikom broju mojih pacijenata koji su zdravstvene blagodati ako uzimate ulje crnoga ribisa. Prije svega možemo reći da se list koristi u tradicionalnoj fitoterapiji za brojne tegobe. Zbog sadržaja tanina i prekursora tanina koristi se za simptomatsko liječenje proljeva, poput lista maline i kupine. No danas je ta upotreba relativno rijetka. Pripravci lista prije svega su poznati za liječenje upalnih bolesti, reumatoidnih artritisa i alergijskih tegoba kao što je alergijski rinitis. Protuupalno djelovanje lista crnoga ribisa razlog je široke upotrebe kod svih tegoba gdje dolazi do pretjerane i nekontrolirane aktivacije imunološkog sustava. Osim u te dvije navedene grupne bolesti, koriste se i kod autoimunih bolesti, poput autoimunih bolesti štitnjače. Zanimljiva kombinacija protuupalnog i antidiaroničnog djelovanja protiv proljeva djeluje blagotvorno i kod tegoba poput upalnih bolesti crijeva, poput Kronove bolesti, a neki pripravci lista crnoga ribisa koriste se i u obliku gelova ili obloga.
Glicerinski macerati mladica koriste se u svrhu kao pripravci lista i ribisa. Ono što danas želim da zapamtite, ovo je jedan od onih prirodnih lijekova koji će značajno pomoći ukoliko imate upale u vašim zglobovima. Vi ako ste pod nekakvom upalnim stanjem, dakle vjerujte, glavni razlog zašto vi imate otekline, imate ukočenost, bolove i slično, bit će upravo aktivacija vašeg imunološkog sustava i reakcija vaših zglobova na upalu koja se tu nastaje. Vi kada uzimate ulje crnog ribiza i izvanredno djelujete protuupalno, a to prevedeno znači sigurno i bez jedne nuspojave ćete smanjiti bolove, otekline, ukočenost vaših zglobova, a vjerujte mi na riječ, to itekako želite. Ova biljka prirodno sprečava nastanak raka, potiče zdravlje očiju, jača imunitet i sprečava nastanak herpesa. Način primjene i doze. Infuzija se priprema tako da se do 3 do 4 grama suhog lista prelije sa 200 ml kipuće vode. Ostavi stajati i prosijedi. Ta količina priprema se 3 puta na dan i pije se između obroka. Tinktura koju kupujete mora biti ispravljena od dijela suhe biljke na 5 dijelova s 45% etanola. Pije se u dozi 2 do 4 ml u čaši mlake vode 3 do 4 puta na dan. Dakle, ovo su vam verzije kada vi koristite ovu biljku kao čaj ili kao tinkturu. Uvijek se držite preporučenih dnevnih doza koje vam piše na onim prirodnim lijekovima koje vi kupite od dotičnog proizvođača. Dakle, ovo je čaj ili infuzija, ovo je eterično ulje. Kako još možete koristiti ovu biljku? Ovu biljku možete koristiti kao IS-EPF ekstrakt ili integralna suspenzija ljekovitoga biljka i najbolji je ispravak jer je crni ribis kao i echinacea, artičoka i slične biljke najdjelotvornija ako biljka nije podvrgnuta sušenju. Koristi se u dozi od 3 ml 3 puta dnevno u pola čaše vode između obroka. Kod akutnih tegoba poput alergijskog rinitisa i drugih alergijskih tegoba koristi se u većoj dozi 5 ml 3 puta dnevno. Da biste ugurali brzu i koncentriranu dozu svih hranjivih sastojaka koji se nalaze u crnome ribizu, možete isprobati i ulje crnoga ribisa. Često se koristi u obliku kapsula, a ulje je dobar izvor gama-linolenske kiseline, vrste omega-6 masnih kiselina, a uzima se za promicanje zdravlja kože, koste i mnogo toga. Potražite kapsulu koja sadrži 45 mg GLA sa minimalno dodanim sastojcima i uzmite 500 mg 2 puta dnevno, a vrijeme terapije, liječenje vaših simptoma ja bih uvijek preporučio da pronađete medicinskog stručnjaka koji je ekstremno dobar u smislu prirodnih liječenja i zdravog načina života. Jer u velikom broju slučajeva kada napamet nešto radite možete pogoršati svoje stanje, međutim vi to mene nećete slušati, ja to jako dobro znam. Za sve ostale koji žele probati na svoju ruku ovaj izvanredni prirodni lijek za vaše zglobove, a nikad ga niste čuli, posjetite dućane zdrave hrane, to možete napraviti putem interneta. Potražite visoko kvalitetne proizvođače i onda kupite čajeve, tinkture, kapsule, šta god da vama na kraju krajeva odgovara, možete ga isprobati kao još jedna verzija prirodnog i sigurnog uklanjanja vaših tegoba bez jednih nuspojava, što je naravno ekstremno bitno. Za sve vas koji želite znati koji je daleko najbolji i najvažniji vitamin za sprečavanje upalnih vaših zglobova, obavezno pogledajte ovaj video zapis, biti će vam od velike koristi. Hvala lijepo što me pratite, naravno pratite me i dalje do druge emisije, vam želim lijep i ugodan pozdrav, Bog vas blagoslovio, vidimo se.